Ove su godine zakasnili s prijavom za ulazak u Guinnessovu knjigu rekorda, ali su obaranje već najavili za sljedeću jesen. Tad namjeravaju saviti slasticu dugu cijeli kilometar, dok su se na ovogodišnjim jaskanskim vinskim svečanostima morali zadovoljiti sa savijačom dugom samo 200 metara. Čistili smo danas popodne grožđe, bilo je jedno 4-5 sanduka za grožđe, očišćenog. U ovu savijaču je otišlo sigurno jedno 600 kila grožđa. Sve zajedno. A tijesta? Ovo tijesta je isto jedno 200 kila. Od 200 kila brašna. Svoje prvo tijesto u životu napravio je Hrvoje Horvat, koji se za kolači zainteresirao na poticaj supruge. Evo, ide mi odlično. Inače, evo, napravio sam tu i tamo koji biskvit i tako. Inače, posao je ovako malo teži, ali lagano ide. Kad se radi s ljubavi, dobro je. A osobito dobro ide kada se savijača radi u humanitarne svrhe. Prihod od prodaje namijenjen je ženama oboljelim od raka, a cijelom akcijom oduševila se i Ashley Colbert, američka redateljica koja snima film o hrvatskim ljepotama i običajima. I just got to help participate in making what I understand is one of the longest strudels in Croatia. So we're here filming Discover Croatia, and I'm experiencing Jastrebarsko for the first time. I naravno oduševila se, baš kao i cijelom Hrvatskom koju izdvaja kao najljepšu zemlju Europe, a iz lijepe naše jedna je se delicija posebno dojmila. The first bite of Čvarci, I really enjoyed it. And then I found out what it was, and I wasn't such a big fan. Okay, it tastes okay, but the idea of knowing what it really is kind of makes me a little bit ill. In Croatia I've eaten everything. I love the seafood on the coast. But I love štrukli. I mean, the food here is so great. Iako su je do sad rijetki probali, sudionici izrade 200-metarske savijače od grožđa vjeruju kako ne može biti loša. Glavni sastojak šale se jednostavno je prekvalitetan i ne može se usporediti s nijednim drugim voćem. U principu ne, to je specifična slastica koja ima i specifičan okus. Pa mislim da je posebno. Svi koji je do sad nisu probali priliku će imati ponovno sljedeću jesen, kada je, kako smo već spomenuli, najavljen pohod na Guinnessovu knjigu rekorda.